Dobar vam dan, poštovani gledatelji. I ovog tjedna provesti ćemo vas Podravinom i Prigorjem i otkriti što se sve događalo u proteklim danima. Ostanite s nama. Iza nas su dvije kulturno-turističke manifestacije Podravine. 23. Podravski motivi i 49. Picokijada privukli su brojne ljubitelje tradicije, folklora, umjetnosti i podravske kulturne baštine. Podravski motivi su po 23. put donijeli dašak tradicije, kulturne baštine, starih zanata i naivne umjetnosti brenda naše Podravine. Što se tiče podravskih motiva, znamo da se radi o najvećem sajmu naivne umjetnosti na otvorenom na svijetu, kako mi volimo reći. Ali nije samo naiva taj segment koji je zanimljiv posjetiteljima već 20 i nešto godina, nego su to i sigurno stari zanati po kojima je Koprivnica postala prepoznatljiva. Folklor Podravine, gastronomija Podravine, gastronomija grada Koprivnice vezana na Koprivu. Sve su to proizvodi koji su jedinstveni, koji su originalni i s kojima naravno mi moramo graditi turističku priču. Ove godine je na motivima izlagalo oko 40 izlagača, a program manifestacije bio je zaokružen u jedinstvenu temu. Ove godine smo pokušali, nadam se da ćemo uspjeti, malo osvježiti podravske motive odabirom glavne teme. Pred nekoliko godina smo imali jednu glavnu temu na podravskim motivima, to je bila Trstina, pokazalo se jako zgodnim. Obzirom da svake godine imamo glavne teme na renesansnom festivalu koje se već godinama pokazuju osvježenjem te manifestacije i to je put kojim smo krenuli sad i s motivima. I naravno glavna tema, ja mislim da će biti svima interesantna, je med i sve ono što se vrti oko meda, i pčele, i pčelari, i vrcaljke, i košnice. Imamo jednu divovsku košnicu, jednu divovsku pčelu. Vjerujem da će pogotovo najmlađima to biti itekako zanimljivo, ali i ostali će moći vidjeti u prezentaciji pčelara kako se dolazi do meda. Moći će se vidjeti čak i žive pčele. Vjerujem da će to biti, kao što sam rekao, osvježenje podravskih motiva. Na koji način je došlo do spoja meda i podravskih motiva, pojasnio je predsjednik pčelarske udruge Lipa Zdenko Lončarić. Pa evo, želja nam je bila da ovoga svakom građaninu sa Podravine, a i građaninu svakog grada Koprivnice, omogućimo da imaju med na svom stolu. Med kao jednu od zdrave namirnice, med kao jednu od namirnice koja potiče rast organizma. I cijeli ovaj projekt je u biti nastavak projekta Medeni doručak koji ovoga pčelarska udruga Lipa provodi u suradnji sa gradom Koprivnice. Tako su posjetitelji mogli vidjeti starinske košnice, vrcaljke, zaštitne kape i hranilice te ostalu opremu kojom se dobiva taj jedinstveni proizvod prirode. I možemo reći da je na ovim prostorima ovoga pčelarstvo već stvarno tradicionalna ovoga djelatnost. I kada bismo gledali na primjer arhitekturu sela, nekada su vam uvijek, dok gledate sa pozicije ceste, sa desne strane vam je bila ovoga kuća, sa lijeve strane ambar, a iza skroz na kraju ovoga imanja je uvijek bio jedan čmelinjak, tako zvani. Ne? Podravski motivi su kulturno-turistička manifestacija Koprivnice koja njeguje i veliča tradiciju i posebnosti našeg kraja. Najznačajnija manifestacija turistička grada Koprivnice i Podravine su definitivno podravski motivi. Zato jer se ova 2-3 dana prisjećamo svega onoga iz čega je Podravina nastala, sve one tradicije koju baštinimo, dakle ovdje će biti naši tradicijski i stari zanati, naravno da će biti i naši naivci ili ti naivna umjetnost na koju se uvijek vežu i gruntovčani i mejaši, dakle sve ono gdje smo kroz umjetnost i kroz određene naše tadašnje projekte počeli pronositi ime Koprivnice i Podravine po tadašnjoj Hrvatskoj, Jugoslaviji, pa čak i šire. I jednostavno iz toga je nastala ovakva razvijena Koprivnica i Podravina kakvu imamo danas. Stoga ovo vrijeme trebamo iskoristiti da se prisjetimo svega toga lijepoga, svega dobroga što su nam ostavili naši stari, kako veli jedna manifestacija u nama bliskom Vrbovcu, ali isto tako i izvući pouke kako su se oni odricali, kako su oni stvarali, kako su oni radili, da jednostavno i mi generacijama koje će doći nakon nas ostavimo bolju i ljepšu Koprivnicu nego što smo recimo mi dočekali. Treću godinu za redom su podravski motivi sve posjetitelje privukli u gradski park, gdje su uz kulturne programe mogli uživati u djelima naivnih slikara, proizvodima od meda, raznovrsnim delicijama i starim zanatima, te na taj način doživjeti Podravinu i kulturu podravskog čovjeka. Jedna od najvećih kulturno-turističkih manifestacija ovog dijela kontinentalne Hrvatske je Picokijada, manifestacija koja prvenstveno njeguje nematerijalnu kulturnu baštinu Podravine.
Tako je uspješno završena i 49. picokijada koja je iza nas. Prema mnogima ona je bila jedna od najuspješnijih picokijada, gdje je bilo preko 35.000 posjetitelja iz čitave Hrvatske i regije, na preko 3.000 sudionika na 50-ak priredaba je zaista oduševilo mnogobrojne posjetitelje. Imali smo programske novitete, od noviteta u scenskom spektaklu Legende o picokijima, imali smo izuzetne koncertne atrakcije sa spektakularnom produkcijom, od noviteta izdvojili bi još 3D mapping, enološku priredbu gdje su bili vinari iz čitave regije, pitoresno srednjovjekovno selo i tako dalje. Većina vas je bila na dobar dio priredbava i vidjela je koliko je enormni trud ovoga uložen u ovogodišnju picokijadu. Rekordan broj sponzora, rekordna potrošnja, izuzetna provizija i sustavna organizacija samo su dio razloga zbog kojih mi, evo, tu nas ima dosta kao organizatori, možemo biti zadovoljni. No, mi u biti nikad nismo ovoga super zadovoljni, uvijek ima prostora da se poboljšamo i to ćemo svakako učiniti za jubilarnu 50. ovoga obljetnicu. Raznovrsni kulturni programi u tri dana su u Đurđevac privukli brojne posjetitelje ne samo iz Koprivničko-križevačke županije, već i iz susjednih županija. Ja želim čestitati Mariju i svima koji su sudjelovali u organizaciji svih manifestacija na picokijadi. Jako puno ljudi je tu bilo uključeno. To sve od ozgora je koordinirao naš Mario. Ja mu ovom prilikom čestitam, Mario. Hvala. I možeš krenuti sa picokijadom. Hvala. 18. Hvala. Za umjetnički program picokijade zadužena je bila zamjenica gradonačelnika Kristina Benko-Markovica. Naravno, moje ime usko vezano i u sam folklor i sam taj etno dio priredaba kroz cijelu picokijadu, koja je počela zapravo i u petak sa gostima dječjim folklorom iz Mađarske. Dakle, tu je također jedan dio koji već dotiče tradiciju. A onaj novi dio priredbe, takozvani naš Podrafest, je zapravo centralna etno priredba u subotu. Što je cilj Podrafesta? Osim prezentacije samih kulturnih nematerijalnih dobara, je zapravo jedan bogat folklorni program, tako da već nekoliko godina za redom dovodimo u Đurđevac renomirane i dosta poznate folklorne ansamble. Tako da je ove godine nastupio Zagrebački folklorni ansambl doktora Ivana Ivančana, zatim folklorni ansambl Broda. Dakle, to su regijski najjači amaterski ansambli, naravno uz domaćine Kut Petar Preradović koji je sudjelovao u organizacijskom dijelu, ali i u nastupu. I ono što mogu ja se sigurno reći, ovo je također jedna od jačih priredaba bila, jer je kompletan jedan folklorni svijet, odnosno zaljubljenici folklora, sve do Varaždina, dakle druge strane do Osijeka, zapravo došao, doputovao samo upravo zbog te priredbe. Dakle, također smo, osim ovih zabavnih stvari, kroz tri dana i taj dio tradicije vrlo uspješno organizirali i već se, evo, veselimo sljedeće godine, već dogovaramo, dakle, i sljedeće godine program, dakle, za isto imenu predstavu, odnosno priredbu. Već sada je organizacijski tim picokijade krenuo u pripremu jubilarne 50. kojom planiraju nadmašiti uspjeh ovogodišnje. Nalazimo se kod novootvorenog sportskog igrališta koje će od sada biti Koprivničancima omiljeno mjesto za sport i rekreaciju. Nakon 3 mjeseca obnove, Koprivnica je dobila modernizirano sportsko igralište osnovne škole Antun Nemčić-Gostovinski. Dakle, na samom igralištu imamo sportske terene za sve one takozvane glavne sportove, i nogomet, i rukomet, i košarku, i tenis, i badminton, ali ono što je puno važnije, što je najvažnije u ovom cijelom projektu, je da konačno grad Koprivnica dobiva atletsku stazu koja se čeka puno, puno godina. Prednost pri upotrebi igrališta imat će osnovna škola Antun Nemčić-Gostovinski, ali i ostali građani Koprivnice moći će se rekreirati na modernom igralištu u centru grada. Igralište će primarno biti igralište naše osnovne škole Antun Nemčić-Gostovinski, dakle pokrivat će potrebe nastave, ali u popodnevnim i večernim satima, to ste bili nedugo pozvani na jednu presicu, imamo aplikaciju e-igralište gdje će svako
ovom gradu se moći spojiti na tu aplikaciju, rezervirati si svoj sportski teren, svoje sportsko borilište ili vidjeti da li ne može možda taj dan na terene, ali nadamo se da ćemo i na taj način priču i ubrzati, napraviti operativnijom i staviti još širen krugu ljudi u ovom gradu igralište na korištenje. To je ulaganje u zdravlje, rekreaciju i sport ovoga grada i građana ovoga grada, to je ulaganje u konačnici i osnovno školsko obrazovanje, jer sad osnovna škola Antun Nemčić-Gostovinski mora još dobiti samo botanički park i onda su stvarno pokrili sve što im je bilo nužno i dali smo jedan dodatni šarm ovom gradu, ali vrijednost samog igrališta i ovih radova okolo je bila cirka 2 milijuna kuna. U povodu otvorenja novouređenog igrališta organiziran je cjelodnevni sportski program koji je proveden u sklopu projekta Sport bez granica. Pa ovdje događaj koji danas organiziramo jedna je od aktivnosti u sklopu projekta Sport over Borders, u kojem je grad Koprivnica partner zajedno sa gradovima Zala Egerseg, Heviz i Čazma. Projekt je sufinanciran iz programa Interreg 5A prekogranične suradnje Mađarska-Hrvatska, u kojem grad Koprivnica sudjeluje u nizu projekata sa budžetom od oko 200.000 eura. Cilj projekta je promicati zdrav način života među mladima, a i među ostalim građanima. Projekt započeo je 1.5. ove godine i trajat će 18 mjeseci, a tijekom cjelokupne implementacije provodit će se niz sportskih aktivnosti. Jedna od glavnih sportskih aktivnosti bit će organizacija trening kampova za mlade od 14 do 18 godina u svim gradovima koji su partneri na ovom projektu. Sudjelovali su timovi iz hrvatskih i mađarskih gradova partnera, a natjecali su se u nogometu, košarci, badmintonu i atletici. Ovim sportskim događajem igralište je otvoreno na najljepši mogući način, a građanima stvorena još jedna lijepa lokacija za sport i rekreaciju. Iz grada apeliraju na korisnike i sve Koprivničance da igralište čuvaju i ponašaju se u skladu s pravilima korištenja. Trideset sedam poljoprivrednih proizvođača Koprivničke gradske tržnice dobili su certifikate kojima je potvrđeno da je roba koju prodaju njihove proizvodnje. Na taj način dodatno se potiče domaća proizvodnja, ali i ljude da kupuju domaće proizvode. U sklopu projekta Certificirana seljačka tržnica već petu godinu za redom su dodijeljeni certifikati poljoprivrednim proizvođačima koji prodaju domaće proizvode. Ja vjerujem da ovih 37 proizvođača koji su danas dobili svoje certifikate, da im to ipak olakšava svakodnevnu prodaju, jer dobivaju i markicu i zastavicu da stvarno imaju domaći proizvoda. Koliko vidimo, koliko čujemo, koliko pratimo trendove, sve više ljudi se okreće kupovini upravo domaćih proizvoda na našim placevima, na našim tržnicama. I nadam se i doista mi je velika želja da im i to bude mali onaj vjetar u leđa, da u ova turbulentna vremena za hrvatsku poljoprivredu, koja istina Bog traju već 25 godina, da im i to bude jedan mali kotačić koji će im olakšati da budu još stabilniji, da budu još efikasniji, da doista imamo snažnu poljoprivredu kakvu ovi krajevi zaslužuju s obzirom i na resurse prirodne koje imamo, a i s obzirom na znanje i radišnost koju naši ljudi koji se bave poljoprivredom nose u sebi. Uručivanjem certifikata pokazuje se koliko je na cijeni domaći proizvod, te se želi i kupce potaknuti na kupnju na tržnici. Oni potvrđuju da ova tržnica i dalje živi, da ima budućnost i da je i dalje mjesto na kome postoji puno proizvođača, odnosno puno kupaca koji kupuju domaće i kupuju sa stola. Stručni tajnik iz Udruge hrvatskih tržnica istaknuo je kako su u proceduri dobivanja suglasnosti od Ministarstva kulture da se prodaja na tržnici proglasi nematerijalnim kulturnim dobrom. Mi smo predali Ministarstvu kulture, odnosno Povjerenstvu za proglašenje nematerijalne kulturne baštine, jedan naš elaborat, zamolbu, zahtjev za proglašenje tradicijske oblika trgovanja na tržnicama sa klupa da se proglaši nematerijalnom kulturnom baštinom. Takvih primjera ima u Europi i u našem okruženju, a željeli bismo onda kad se to proglasi da se onda ta zaštita digne na razinu svjetske nematerijalne kulturne baštine, odnosno na razinu UNESCO-a, i da zaista se trgovanje sa klupa na ovaj tradicionalan način, da ljudi svoje proizvode donesu iz ruralnog prostora u grad, da ovdje se može na slobodnom tržištu to prodati i da se onda na taj način ta veza urbano-ruralno održi i da se održi tradicija proizvodnje i kupovanja domaće hrane. A što kažu proizvođači? Koliko im pomaže posjedovanje certifikata i koliko kupci obraćaju pažnju na to? Ja sam tu već godinama, već ljudi znaju da imam svoj certifikat, tu i tam više stranci polažu računa,
naši manje, ali svi su upoznati da proizvodim svoje povrće i to je već dokazano par godina. I puno zahvaljujem svojim kupcima koji imaju mene povjerenje koje mi dolaze. Do sada je svoje tržnice certificiralo 16 gradova s oko 630 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, a u planu je da certifikat seljačke proizvodnje dobije barem 10.000 gospodarstava u Hrvatskoj. Muzej grada Koprivnice u suradnji s mađarskim gradom Hevizom sudionik je projekta međugranične suradnje kojim se kreće u izradu projektne dokumentacije za energetsku obnovu zgrade muzeja. U projektu međugranične suradnje kojem je za cilj obnova zgrada kulturnih dobara sudjeluju grad Koprivnica, regionalna energetska agencija Sjever i mađarski grad partner Heviz. Projekt Refurb Culture je prošao na zadnjem natječaju prekogranične suradnje, vrijedan je 153.000 i nešto eura, od čega nešto manje od pola otpada na grad Koprivnicu, odnosno ulazi u naš proračun. Samim projektom namjeravamo izraditi tehničku dokumentaciju za energetsku obnovu zgrade muzeja, što nam je zapravo vrlo važno. I projekt je osim toga namijenjen i strateškom povezivanju prekograničnih prostora između grada Koprivnice i grada Heviza, koji je dakle isto drugi partner u ovom projektu. U okviru projekta, Regionalna energetska agencija Sjever bit će zadužena za stručnu podršku u izradi strategija i analiza potrebnih za izradu tehničke dokumentacije, dok je grad Koprivnica odgovoran za cjelokupnu provedbu i rezultat projekta. Ovaj projekt ide u smjeru energetske obnove same zgrade muzeja. Treba reći kako su uvjeti u samoj zgradi muzeja poprilično loši. Zadnjih 15 godina nije bilo nekakvih većih ulaganja. Ove godine smo imali namjeru krenuti u rekonstrukciju centralnog grijanja, međutim kada se pojavio ovaj projekt i kada su osigurana sredstva u ovom projektu, naravno da smo odustali od toga, ne bi li imali dvostruko financiranje iste stvari. Osim energetske obnove, naravno da će nakon toga uslijediti i sama građevinska obnova samog objekta i izrada muzeološke koncepcije stalnog postava. Sve to dio jednog cjelokupnog velikog projekta koji, vjerujem, već jako dobro poznate, a riječ je o muzejskom trgu. Dakle, kuća Malančec, zgrada muzeja, sve to zamašnjak u stvaranju tog muzejskog trga koji će kroz neko vrijeme sigurno biti i realiziran. Koliko će nam za to trebati, ne znamo, ali ukoliko se poslože neke stvari i krenemo ovako aktivno raditi kao što smo radili zadnjih 6 mjeseci, cilj je vjerojatno bliži nego li ikada. Voditeljica projekta od strane grada Koprivnice je viša stručna savjetnica za EU poslove i društveno-turističke projekte koja je pojasnila povezanost Koprivnice i mađarskog grada Heviza. Grad Koprivnica je dugogodišnji partner sa gradom Hevizom i prošle godine potpisan je partnerski ugovor sa gradom gdje smo postali gradovi prijatelji i već smo proveli jedan značajan projekt sa gradom Hevizom, a to je projekt Bicycle Oasis, odnosno biciklistička oaza u okviru koje smo postali prvi grad u Hrvatskoj koji je iznjedrio besplatan biciklistički sustav, odnosno sustav iznajmljivanja bicikala. Na početnoj konferenciji u Koprivnici, gdje su predstavljeni ciljevi i zadaci i aktivnosti projekta, sudjelovao je i zamjenik gradonačelnika grada Heviza. Ovim projektom obnovit ćemo i napraviti planove za obnovu svih gradskih zgrada, a u ovom slučaju to će biti zgrada lokalnog zdravstvenog sustava. Projekt je započeo 1. lipnja ove godine i trajati će do 30. rujna 2018. Vrijednost projekta je 1,35 milijuna kuna, pri čemu sufinanciranje iz europskih fondova je u vrijednosti 1,15 milijuna kuna. Osmero nastavnika osnovne škole Đuro Ester iz Koprivnice otputovat će na usavršavanje izvan Hrvatske. Kamo idu i o čemu se radi, pogledajte u idućim minutama. Agencija za mobilnost i programe EU odobrila je projekt osnovne škole Đuro Ester pod nazivom Going the Extra Mile. Projekt će trajati od početka lipnja 2017. do kraja kolovoza 2018. godine, a u provedbu su uključeni svi djelatnici i učenici osnovne škole Đuro Ester, a njih osmero imat će priliku sudjelovati na stručnim usavršavanjima u Ujedinjenom Kraljevstvu, Portugalu, Italiji, Islandu i Njemačkoj. Hvala vam svima skupa na velikom trudu koji ste uložili u ovaj Erasmus i moram reći da mi je izuzetno drago da su nadležne institucije prepoznale vaš rad, da su prepoznale vaš trud. Nije to prvi puta, s obzirom da ponešto znamo vama, nije ni zadnji puta da ćemo se veseliti takvom jednom rezultatu osnovne škole Đuro Ester. I moram naglasiti je da sam uvjeren da ćete razmjenom iskustava i prikupljanjem novih znanja zasigurno doprinijeti tome da
obrazovni segment, kad pričamo o osnovnoškolskom obrazovanju u gradu Koprivnici, podignemo na jedan još bolji i još veći nivo. Uvjeren sam da ćete prikupiti ponešto i inovacija i novih ideja, iako sam isto tako siguran da ćete i vi prenijeti nešto vaših ideja, ali se zasigurno može od nas jako puno naučiti. I da će to doprinijeti tome da bez obzira što neću više ni spominjati kurikularnu reformu, ali što kad god se u ovom društvu spomene neka reforma, pogotovo kad se tiče obrazovanja, ona zastane jer ju neko okljaštri. Uvjeren sam da upravo mi u Koprivnici sa našim ravnateljicama, sa našim profesoricama i profesorima možemo pomicati određene granice i možemo upravo pokrenuti neku našu lokalnu reformu gdje ćemo i samo učenje i same rezultate naših učenica i učenika dizati na jedan viši nivo. Financijska sredstva za provedbu projekta dodjeljuju se u okviru ključne aktivnosti 1 programa Erasmus Plus, kojim se potiče razvijanje profesionalnih vještina nastavnog i nenastavnog osoblja s ciljem poboljšanja kvalitete odgoja, poučavanja i učenja u europskim vrtićima i školama. Jako puno nam znači ova podrška, da znamo da stoji grad iza nas u svemu što radimo. Ja bih zahvalila ovim dragim ljudima koji su se odazvali, koji su napravili veliki dio posla, posebno koordinatorici Mirjani Mihalec, koja je ovaj projekat bila nositeljica tog projekta. Ja vjerujem, kao što ste vi gradonačelniče rekli, da bez razlike na reformu, da ćemo ove mlade ljude pustiti u svijet, da vide što novoga se može naučiti. Vjerujem da će doći puni znanja. Oni imaju i obvezu prenositi to učiteljima. Prije svega naše škole, ali isto tako i cijele županije. Oni su na to spremni svojim aktivima. Tu su predstavnici različitih predmeta, vjerujem da će biti doprinos za evo i naš grad, ali isto tako i za sve one županijska vijeća čiji su oni članovi. Nastavnici koji će sudjelovati na usavršavanjima izvan Hrvatske dolaze iz područja stranih jezika, povijesti i geografije, matematike, razredne nastave i vjeronauka. Moja mobilnost je u Italiji, u Veneciji. Radi se o izradi digitalnih bedževa koje pokušavaju valorizirati nekakve nemjerljive kompetencije kod učenika, kao što su komunikativnost, kao što su asertivnost i tako dalje, nešto na što oni ne mogu nigdje dobiti nekakav certifikat da to imaju. Ponovo ista stvar je kao i sa biserkom, kako će to točno izgledati, to ćemo vidjeti tamo. Ali cilj je i naučiti nastavnike kako da rade takve bedževe i na taj način kako da kažem, pomognu i svojim učenicima da osvoje ili naprave te bedževe unutar svojih predmeta. Unutar svojeg ja predajem engleski, mi ćemo to raditi na satovima engleskog i organizirat ću debate na temu građanskog odgoja sa razredima, sa 6. i 7. razredima sljedeću školsku godinu. Projektom će koordinirati ravnateljica Sanja Prelogović te nastavnice stranih jezika Tomislava Kraljić i Mirjana Mihalec. Cilj nam je proći edukacije koje će omogućiti nastavnicima dakle, da steknu nova znanja, da se upoznaju sa europskim praksama i da to promijene u radu s učenicima kako bi oni jačali svoje građanske i digitalne kompetencije. Naravno, mi to sve već radimo u školi, no kroz ove europske tečajeve koje će nastavnici proći želimo nekako to podići na internacionalnu razinu. Nastavnici će tako imati prilike, osim stečenih znanja, donijeti i nove kontakte i poznanstva te otvoriti vrata za neke nove suradnje koje će svakako podići kvalitetu obrazovnog sustava u našem gradu i županiji. Dragi gledatelji, bila je to još jedna emisija Podravina i Prigorje. U nastavku pogledajte Info Plus Koprivničko-križevačke županije, a mi vas pozdravljamo do idućeg puta.